odličnom vožnjom Đivo Franić potvrdio je prvo mjesto kategorije N1600. Bila je predzadnja utrka prvenstva Hrvatske na Buzetu, gdje se meni radilo o tituli grupe N na brdskim utrkama. Znači, trebalo mi je prvo mjesto koje sam i osvojio, da bi ukupno bio od svih auta grupe N prvi. Vas danas ima dosta i dok se ne završi zadnja vožnja, ne znate ko će biti prvi, znači, u svakoj toj klasi, u grupi N. Znači, jednostavno mijenjaju se, svaku vožnju se nekom promijeni. Osim naslova prvaka, na jug Hrvatske seli i sama završnica prvenstva u brdskim utrkama. Prvi i drugi desetog imamo trku u Banićima, kronometar i slalom, i 7 dana iza toga zadnja utrka prvenstva Hrvatske na brdskim stazama u Dubrovniku, staza Komolac Brga, to 8. 9. 10. Na završnoj kružnoj utrci prvenstva Hrvatske, koja će se održati na Grobniku, nastupit će čak 3 dubrovačka vozača.